lijepo pozdravljam. Htio bih se osvrnuti na ovaj petak, na ovo glasanje gdje je bila mjera za roditelje njegovati. Ovako, u ove 2,5 godine mog saborskog mandata, koliko jesu, nekad vam bude neugodno u sabornici kad vidite kako vladajući brane neobranjivo. Ono neka stvar koje pomisli bude ti neugodno. U petak, kad je se radilo o roditeljima koji su bili u sabornici i bili su gore na galeriji, i djeca koja su bolesna, koja vas gledaju, mene je bilo sram. Prvi put u životu me je bilo sram. I prije nego što su kolege iz oporbe rekli da napustimo sabornicu, ja sam kolegu koji je bio do mene i prkačeno rekao, ajmo van, ja ovo ne mogu. Ne mogu u ovoj prostorini. Ja vam ovo govorim iz srca, ja vam ovo govorim što osjećam. To što je Anka Mrak-Taritaš, kolegica zastupnica, to predložila, mene to ne zanima. Ja sam to potpisao među prvima. Isto ko što sam, evo možete pitati gospođi Anku Mrak-Taritaš, prvi od zastupnika potpisao da se smanji PDV na higijenske uloške ženama. Još se ona ismijala, kaže prvi pa ko mi potpisao je muško i to kaže iz Domovinskog pokreta to baš ti. Ja s tim problem nemam. Ja s tim problem nemam ako je nešto za dobrobit djece, žena, bilo koje ugrožene skupine u društvu, ne mislim tu na žene da su ugrožene, ali za sve što je ljudski ja ću podržati.